Usprkos svakodnevnim vijestima o lošoj demografskoj slici i rastu mortaliteta u ruralnim sredinama naše zemlje, u općini Novo Virje s porastom broja novorođene djece izgleda nemaju problema. Naime, upravo zbog povećanih potreba za smještajem djece, u tom mjestu u tijeku je izgradnja dječjeg vrtića. Na 700 kvadratnih metara bit će formirane po jedna jaslička i vrtička skupina za ukupno 45 mališana, a objekt će također imati i prostorije za malu knjižnicu te malu školu. Gradilište je sa suradnicima obišao i koprivničko-križevački župan Darko Koren, kako bi se i osobno uvjerio u napredak radova s obzirom da izgradnju pomaže i županija. Moram evo ovdje napomenuti da nam je projektiranje i vodni doprinos za dječji vrtić platila županija 100.000 kuna, negdje to je bilo još 2010. Zatim imamo županijska skupština nam je dodijela ovu godinu 100.000 kuna za taj projekt i nadamo se od Ministarstva regionalnog razvoja 150.000 kuna. Preostali iznos do 3,5 milijuna kuna koliko je projekt težak, općina će namaknuti kroz program EIB 2 Ministarstva regionalnog razvitka. Osim s vrtićem, predstavnici općine župano su se pohvalili i s 3 km novo asfaltirane ceste. Projekt težak 1,7 milijuna kuna s 90% iznosa financira Ministarstvo regionalnog razvoja, dok ostatak podmiruje općina. Iako prvobitno planiranih 5 km nije odjednom stalo u javnu nabavu, općina je riješila i taj problem. Tu nam je evo ovdje prisutni dožupan Darko Sobota opet intervenirao u Ministarstvu regionalnog razvoja, gdje smo se dogovorili da dok završimo prvu fazu 3 km, postupak za nastavak sljedeće faze od 2 km. Općina tu nije stala, već je ušla i u obnovu županijske ceste u dužini od 3,3 km. Prometnicu vrijednu 1,5 milijun kuna trebala bi platiti Županijska uprava za ceste. Taj projekt nas veseli i željno ga iščekujemo. I nadam se da nećemo morati svoje sredstava koje nemamo, budući da ćemo potrošiti na vrtić i cestu, morati su financirati tu županijsku cestu. Župan Darko Koren u obraćanju prisutnima nije krio oduševljenje ovakvim napretkom Novog Virja, što dokazuje posvećenost ravnomjernom razvoju cijele županije, no dotaknuo se i izvora mnogih problema. Jer, nažalost, nama su najveća prepreka u bilo kakvim takvim projektima i općenito u nekakvim strategijama smo mi sami i naši međusobni odnosi. Zato smatram da je ovdje posebno važno naglasiti, evo, jedan takav primjer, dobar primjer, gdje su ljudi složni i gdje su uvidjeli da takove male sredine kakva jest općina Novo Virje moraju biti lišena bilo kakvih međusobnih nerazumijevanja, loših odnosa, a posebno nekakvih odnosa koji su motivirani nekim političkim opredjeljenjem. Župan Darko Koren nastavit će s praksom redovitih obilazaka općina kako bi se osobno uvjerio u stanje na cijelom području svoje županije.